Neka te blagoslovi Gospodin i neka te čuva. Neka te Gospodin licem svojim obasja, milostiv ti bude. Neka pogled svoj Gospodin svrati na te i mir ti donese. Draga braćo i sestre, prva rečenica iz knjige proroka Izaije danas nekako diktira cijelu moju propovijed. Kad sam je pročitao, odredila je u kojem smjeru ići. Tješite, tješite moj narod. Govorite njegovu srcu. Gospodine, nimalo lagan zadatak. Često se nađemo da nemamo pravu riječ, niti sposobnost progovoriti nečijem srcu, utješiti ga, osobito u teškim životnim situacijama. Nemoćni smo, ali zato Božja riječ nije nemoćna. Božja riječ je tješiteljica. Ima lijek za svaku ranu, rasterećenje za svaki teret, svjetlo u sumnji i u mraku. Takvo je i naše evanđelje danas. Priča o izgubljenoj ovci ili o dobrom pastiru. Zašto se ova ovca izgubila? Kažu neki da bi mogla biti 3 razloga. Prvi razlog, ranjena je, pa je zaostala i zalutala. Drugi razlog, bolesna je, pa je malaksala, zaostala i zalutala. Treći razlog, malo je tupasta. Sve ovce na jednu stranu, ona na drugu. Sve ovce na vrata, a ona glavom u zid, glavom u ogradu. Nađe se i takvih ovaca, vjerovali ili ne. Isus koristi pravu sliku koja nam može progovoriti, jer se svi možemo prepoznati u izgubljenoj ovci. Više ili manje, češće ili rijeđe. Braćo i sestre, imamo iskustvo izgubljene ovce ako iskreno pogledamo na svoj život. U jednom trenutku shvatim na krivom sam mjestu. Ili mislim ili vidim da negdje ne pripadam. Pitam se, trebam li ja biti ovdje? Mogu i u masi biti izgubljen. Možda se pitam, trebam li biti zamijenjen nekim boljim, nekim ljepšim, nekim uspješnijim? Treba li takva osoba biti na mome mjestu? Imamo iskustvo da smo se udaljili od ljudi jer su nas ranili svojim postupcima, riječima ili propustima. Neki se udalje i od Boga zbog rana koje su primili od drugih ljudi. Imamo iskustvo ranjavanja sebe grijehom. Ranila me moja sebičnost, ranila me moja zavist, moje ogovaranje, moja osuda, moje svađe, moja bludnost i tako dalje. Osjećam se zbog toga odcijepljen, izgubljen, ranjen. Imamo iskustvo da smo se udaljili, odvojili od Boga i od ljudi zbog nekih svojih slabosti ili možda zbog bolesti. Ne prihvaćamo se potpuno, ne prihvaćamo svoje stanje i zato se gubimo, izoliramo se, ostajemo sami sa samosažaljenjem, s negativnim mislima i osjećajima. Imamo iskustvo da pomislimo da smo možda nekad malo tupi, da ne kažem glupi, jer nam nešto ne ide od ruke, jer ne uspijevamo u nečemu. Nekad mislimo da smo tupi jer stalno činimo iste greške, nikako da se opametimo.
I to nas čini često izoliranima, izgubljenima. Često i jest tako. Često jesmo svojeglavi, često ne učimo iz grešaka, često smo ranjeni i često smo bolesni. No, čujemo, Gospodin kaže, tješite moj narod. Kako nas Gospodin tješi ovom pričom? Prva utjeha je, Bog te primjećuje, Bog te vidi. Vidi da fališ, vidi da si zaostao, da si zaglavio, vidi da si se izgubio, vidi i vraća se po tebe, vidi i traži te. Kako je važno imati takvu osobu u svom životu, koja me primjećuje, koja vidi da se sa mnom nešto događa i traži me i brine za mene. To je naš Bog. To je naš Isus. Pozivate da iz takvog iskustva učiš i da i ti takav budeš prema svojim bližnjima. I kad te tvoj bližnji iznenađeno upita, kako si me primijetio, zašto me tražiš, zašto brineš za mene, reci mu, jer je Isus takav prema meni i pozvao me da i ja takav budem prema tebi. I poslao me da ti kažem, takav je on i prema tebi. Vidite, tražite i brine za tebe. Druga utješna riječ, zašto Gospodin ostavlja onih 99 ovaca i ide za jednom? To zaista nema nikakve logike i nije dobra računica. Utjeha je u tome što ti nisi za Boga ni broj, ni računica. Ti si Božje dijete. Ti si njegova svojina. Ti si osoba. Ti si original. Ti si njegov. Nisi jedan među mnogima, među masom. On zna baš tebe. Baš tebe je želio. Baš na tebe misli. Baš se tebi posvećuje i tebi se i za tebe predaje. I to je dobri pastir. On ti govori, možda si ranjen, ali moj si. Možda si bolestan, ali moj si. Možda ne postupaš najpametnije, ali moj si. Ne moraš se dokazati za moju ljubav. Ne moraš je zaraditi. Ti si moj. Tvoja lutanja ne mogu umanjiti tvoju vrijednost u mojim očima. Ako se ne možeš sam vratiti kući, ako se ne možeš sam vratiti Bogu i bližnjima, ja ću te nositi. Ja ću hodati za tebe. I poziva nas naš dobri pastir, i ti budi takav prema drugima, prema svojim bližnjima. Braćo i sestre, nije ni loše prepoznati da sam izgubljena ovca, jer tada mogu vidjeti i koliko sam ljubljen i kakav je moj Bog, moj Isus, moj dobri pastir. U Božjim riječima mogu prepoznati da sam više od izgubljene ovce, da sam njegov, da sam zbrinut i da imam dostojanstvo. Prepoznati da sam izgubljena ovca i primiti od Boga utjehu znači prepoznati i druge oko mene, jednako izgubljene, ali jednako ljubljene. Ali ne samo prepoznati, nego postupiti prema njima kao što moj Bog, moj dobri pastir postupa prema meni.
I to je Božja utjeha za nas i za svakog čovjeka dobre volje. Otvorimo svoja srca, braćo i sestre, i prihvatimo ovu utjehu ovog došašća, kako bismo primili mir koji je iznad svakog razuma, mir koji nam donosi naš dobri pastir i evo uskoro naš novorođeni kralj. Amen.